Često Kimi Plis. Valter Martina, predsjednik udruge Futsal kluba. Kako to da ste se ove godine drznuli organizirati moju ulicu i kakav vam je plan? Pa evo, znači prije nekoliko, tako reći, dana smo se odlučili skupiti, vidjeli kakva je situacija i što brže odlučili probati organizirati nogometni turnir. Moja ulica, moja ekipa su Zuki Motor. Što mislite kakav će biti ovogodišnji turnir? Evo, nadamo se iskreno po sad nekim informacijama da će biti u najmanju ruku kao i do sada. Više manje sve su stvari iste. Novitet je što ćemo ove godine zbog velikog broja upita uvesti i veteransku ulicu. Znači to će biti ljudi, moći će igrati i veteransku i seniorski dio i morat će imati napunjenih 38 godina da bi nastupili za veterane. Mi smo se okupili svi zajedno sa ciljem da organiziramo futsal klub u prvom mjesecu koji će se organizirati. To je drugi vikend u prvom mjesecu, subota i nedjelja, sa željom da skupimo najjače ekipe Istre, Rijeke i tu Kopra. Međutim, kada smo vidjeli da je situacija s ulicom krenula tim putem, malo smo ubrzali cijelu proceduru i dogovorili se da probamo spasiti što se spasiti da. Ime ostaje sve. Znači, moja ulica, moja ekipa su Zuki Motor. Da, tu se Dakle, moramo... i Suzuki ostaje kao glavni. Da, Suzuki ostaje generalni sponsor. Znači, šta ćemo reći? Moramo reći da se, znači, zahvaljujemo Trebamo se zahvaliti svima. Obuško kao sponzoru, Splitska banka, Danci. Splitska banka drži mini ulicu. Da, mini ulicu, da, tu je grad, tu je županija, TZ Pule. Sve isto, nagradni fond je isti, kotizacija je Nagradni isti. fond je 30.000 kuna, kotizacija je 400 kuna. Najveći novitet je veteranska ulica, gdje će moći nastupiti igrači sa navršenih 38 godina, ali koji će istovremeno moći nastupiti za seniorske ekipe, ako to budu htjeli, i tu je nagradni fond 7.000 kuna. To je neovisno od ovih 30. Neovisno od ovih 30. Isto tako napomenemo da će turnir imati humanitarni karakter, gdje će humanitarni dio otići za pomoć Bogova i mlade košarkaške kluba Stoja Stara. Bečirović? Bečirović. Da, Bečirović. Dakle, isto onaj sistem, kako se skuplja? Znači, neovisno o ishodu turnira, mi ćemo donirati određeni iznos, da neće ovisiti o prodaji karata zadnjeg dana. Dakle, neovisno, ne znate koji. Moramo napomenuti da će, znači, ulaznice biti 10 kuna svaki dan, tako i Tako I final. Da. Dakle, Mi ćemo objaviti koliko ćemo donirati prije početka turnira. aha,